Sljedeći zastupnik koji se javio za pojedinačno sudjelovanje u raspravi je zastupnik Božo Ljubić. Gospodine predsjedniče Hrvatskog sabora, kolegice i kolege zastupnici, gospodine mandataru, kolegice, dame i gospodo kandidati za ministre u budućoj Vladi. Mandatar Plenković nam je prezentirao program, predstavio kandidate za buduću Vladu. Program i životopisi ovih kandidata meni su pouzdanje da u budućnosti možemo očekivati jednu uspješniju i jaču Hrvatsku. Kao Hrvat koji je izabran, kao zastupnik koji je izabran na listi za 11. izbornu jedinicu i kao politički predstavnik Hrvata iz Bosne i Hercegovine, jasno mi je da samo jaka Hrvatska je u stanju skrbiti o svojim strateškim nacionalnim interesima, ali i interesima svih Hrvata koji žive izvan Republike Hrvatske. Zahvaljujući Hrvatskom narodnom saboru, na čelu čijeg glavnog vijeća sam ja trenutno, mi danas imamo jednu koherentnu i zajedničku hrvatsku politiku u Bosni i Hercegovini. Srećom imamo danas vertikalu vlasti od općinske preko županijske, entitetske i državne, od legitimnih predstavnika Hrvata i sretna je okolnost da danas imamo predsjednicu Kolindu Grabar-Kitarović na Pantovčaku, što ćemo imati od danas i predsjednika Vlade, gospodina Plenkovića i gospodina Stiera, kojima je stalo do ovoga pitanja, koji znaju njegovu stratešku dimenziju i uvjeren sam da ćemo u sljedećem periodu mijenjati stvari na bolje. Poštovani kolega Ljubiću, interesantno je da baš vi nas pozivate na jedinstvo Hrvata u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini i za zanemarivanje Hrvata u Bosni i Hercegovini. Kad malo pogledate na internetu, ispravite me ako griješim, ali upravo jedan od glavnih čimbenika ili faktora za razjedinjavanje stožerne stranke Hrvata u Bosni i Hercegovini HDZ-a ste bili vi. Vi ste osnovali HDZ 1990, ako se ne varam. I umjesto jednog HDZ-a, jedne stranke Hrvata u Bosni i Hercegovini, tamo su na izbor izašle dvije stranke. Onda kad se birao taj član predsjedništva BiH, onda ste vi iz tog HDZ-a 1990 birali jednoga, onaj HDZ izvorni originalni je birao drugoga i kad se dvoje svađaju, treći bere jagode, tako to biva. I na kraju, kako internet kaže, na kraju ste izašli iz toga HDZ-a 1990 jer ste se i tamo s njima posvađali, sad ste nezavisni. Čisto bilo mi interesantno kad ste o tom jedinstvu govorili, pa sam malo evo zaguglao, pa vidio sve. Pa ako u nečemu griješim, slobodno me ispravite. Evo, unaprijed se ispričavam. Zahvaljujem. Odgovor na repliku. Zahvaljujem i evo primam ispriku jer griješite, naravno. Ja sam osnivao i HDZ u Bosni i Hercegovini 1990. ali sam osnovao i HDZ 1990. i 2006. Ali sam i obnovio rad Hrvatskog narodnog sabora prije 5 godina, kada su došli u pitanje strateški hrvatski nacionalni interesi i već sam evo 6. godinu na čelu glavnog vijeća Hrvatskog narodnog sabora koji okuplja 12 hrvatskih političkih stranaka i 95% izabranih imenovanih hrvatskih dužnosnika i zahvaljujući tomu projektu mi smo danas došli do te vertikale legitimnih hrvatskih predstavnika u Bosni i Hercegovini. Jedino što nikad nisam bio u partiji, nikad nisam bio u SDP-u, uvijek sam bio pripadnik HDZ-a, dakle čak i danas, evo formalno nisam član ni jedne stranke, ali da sebe kažem sam nezavisni HDZ-ovac i evo dobio sam čast da vodim ovu listu za 11. izbornu jedinicu u ime HDZ-a. Prema tome, ja sam više HDZ-ovac nego što ste vi možda Darko Parić. Pođimo od pretpostavke da su za probleme Hrvata u BiH ekonomske krivi Srbi i Bošnjaci. Međutim, postavlja se pitanje tko je onda kriv za njihove probleme ako su oni u većini. Brzo ćete doći do zaključka da ekonomski problemi u BiH podjednako pogađaju sve tri narodnosti, a da su glavni uzročnik njihov ne ona druga narodnost, nego njihovi vlasti korumpirani političari i korumpirana vlast, koja šuti i skriva činjenicu da se BiH nalazi pod monetarnom okupacijom kao i naša vlastita domovina. 1997. godine Novozelanđanin Peter Nicol instaliran je za guvernera Središnje banke BiH i kao što je kolega malo prije rekao, dok se dvoje njih svađa, u slučaju BiH tri naroda su se svađali tko će od njih biti guverner, pa je došao Novozelanđanin. Na isti način vi već 20 godina mrcvarite od oba HDZ-a zajedno Hrvate u BiH, kao što je SDA mrcvari Bošnjake i Dodik mrcvari Srbe.
A zašto? Zašto to radite samo zato da bi okretali ljude jedne protiv drugih, kako bi na njihovoj muci i patnji mogli zapravo zadržavati svoju političku vlast koja je u biti sluganska, jer je BiH pod vašom upravom ništa više nego protektorat i visoki predstavnik je vama nadređen. U BiH nema demokracije nikakve, a vi svi o tome šutite. Vi niste u stanju izbora u Mostaru već 8 godina organizirati i to je jedna sramota za koju ne možete kriviti druge nego sami sebe. Hvala. Ja ću vam reći što sam rekao na jednom sastanku u Vani, dok sam bio predsjedatelj zastupničkog doma, na kojem je bio i uvaženi predsjednik ovoga parlamenta, gospodin Leko, u pretprošlom mandatu. Rekao sam ovako, ja i Leko smo skoro ista generacija. Pohađali, rođeni u istoj općini u Širokom Brijegu, pohađali istu gimnaziju, ništa se manje ne osjećam europejcom od gospodina Leke, a gospodin Leko je predsjednik parlamenta države koja je već 6 ili 7 godina u NATO-u i koja je već 2 godine u Europskoj uniji, a ja sam predsjednik parlamenta države koja je svjetlosnim godinama daleko od toga. Dakle, radi se o tome da Bosni i Hercegovini treba jedan novi ustav, treba joj jedno uređenje koje će omogućiti i ljudima i narodima da žive skupa i da se skupa razvijaju, a taj ustav može biti samo proizvod dogovora tri njena tvorbena konstitutivna naroda, kažem tvorbena jer mnogi ne razume šta to znači konstitutivnost. Dakle, bez jednog od tri konstitutivna naroda, bez njegove ravnopravnosti, nema Bosne i Hercegovine kao takve, bar je nema u ovim granicama. I zato Republika Hrvatska ima i strateški interes, ali i ustavnu obvezu, što je rekao kolega Bulj, da skrbi da Bosna i Hercegovina konačno postane funkcionalna država. Hvala zastupniku. Kolega Ljubiću, drago mi je čuti od vas da ste se i vi pokušali i da se pokušavate iz Hrvatskog sabora boriti za Hrvate iz Bosne i Hercegovine, a posebno za Hrvate iz Bosanske Posavine. 25 godina ste u politici, pa se postavljam pitanje sada ovdje pred svima, šta ste vi to napravili za Hrvate u Bosanskoj Posavini? Od 140.000 Hrvata vratilo se negdje do 6.000 Hrvata. Ako budemo ovako pomagali Hrvate, koliko ste vi pomogli u 25 godina i bavili se politikom, nažalost svi će umrijeti u izgnaništvu i nikad se vratiti kućama neće. Ako ste obilazili Bosansku Posavinu i sela oko Dervente i u čitavoj Bosanskoj Posavini, vidjeli ste samo drva da rastu iz kuća, niko se nikada dotakao nije u Hrvatskoj, a istina i u bosanskoj politici, da bi time ljudima pomogao. Rat je završio prije 20 godina. Ja smatram da se svaki čovjek trebao vratiti svojoj kući, pokušati izgraditi svoj dom i utjecati na Dodika i Banja Luku da se to dozvoli. Ja Pupovca razumijem što se bori za Srbe, ali nas ne razumije koji se mi ne borimo za naše interese, a znamo da 1463. godine nijedne pravoslavne crkve nije bilo u Bosni i Hercegovini, da je Bosna i Hercegovina kolijevka hrvatstva. Naravno, nije bilo ni Turaka do tada. Šta danas imamo? Imamo raseljenu, iseljenu, devastiranu Bosnu gdje ljudi plaču i koji ljudi su jadni. Ne znam šta bi rekao više na tu temu. Sramota vas koji ste vodili politiku Bosne i Hercegovine, a nadam se da će jednog dana i odavde iz Hrvatske krenuti jedan pravi smjer da tim ljudima se pomogne. Hvala. I da se koliko toliko vrate svojim kućama. Hvala. Hvala. Odgovor na repliku. Ja Mišić, dakle, nisam ja ovdje došao da se sam borim za Hrvate u Bosni i Hercegovini, već u vašu pomoć, u pomoć parlamentarne većine, uz pomoć oporbe, jedno na takav način, jer smatram da su položaj Hrvata u Bosni i Hercegovini strateški interes Republike Hrvatske. A što sam ja učinio za Hrvate u Posavini? Isto ono što za Hrvate u Hercegovini. Da vam sad ne nabrajam šta sam sve učinio, ja ću vam samo, utemeljio sam bolnicu, na primjer, opću bolnicu u Orašju, ja kao ministar zdravstva tada, koje nikada tamo nije bilo i danas se Hrvati mogu rađati ili građani Bosanske Posavine u Posavini, ne moraju ići u Županju. Molim vas. Naravno, gospodine Mišiću, iz vaše rasprave ja razaznajem jednu stvar, jednu zamjenu teza koja se često može čuti u određenim krugovima Hrvata i u Bosni i Hercegovini i van Hrvatske, kao da su za sve stradanje Hrvata u područjima gdje su zbilja stradali, područje Posavine, Jelova ili čitave Republike Srpske, da kažem, o tome sam malo prije govorio, kao da su sve krivi Hercegovci. Zapravo,
kao da su Hercegovci krivi što su manje stradali. A zapravo nije tako. Ja sam bio prije mjesec dana, za vrijeme kampanje, na jednom velikom skupu u Orašju gdje je bilo preko 500 ljudi. Skup se zvao Hercegovina Posavini i tamo se moglo čuti zapravo sve ovo što ja zastupam. Da hrvatska politika u Bosni i Hercegovini, oličena u HDZ-u, oličena u Hrvatskom narodnom saboru, skrbi interes o svim Hrvatima u Bosni i Hercegovini i vjerujte da u nijednom našem projektu zapravo mi ne gledamo ništa bolje na položaj Hrvata u Hercegovini nego na položaj Hrvata u ostalim dijelovima Bosne i Hercegovine. Ali taj pristup da su za sve zlo koje se desilo Hrvatima u Bosni i Hercegovini krivi upravo Hrvati ili Hercegovinci Republika Hrvatska amnestira istinskog krivca, to je srpski agresor. Prema tome, molim vas lijepo da o tom vodite računa. Hvala. I zadnji zastupnik koji se javio za repliku je zastupnik Željko Glasnović. Poštovane kolege, vidim da to puno glava mene desno previše interesira. Oni rokaju mobitele tamo gore, gledaju šta će biti za večeru, zovu žene i tako dalje. Hrvati su tri puta spasili Bosnu i Hercegovini. Prvi puta na referendumu, drugi puta su je spasili tamo kad su ucrtane granice, još je spašavaju danas. Havajoj držao 51% teritorije sadašnje Bosne i Hercegovine, a mene je zaprepastilo da ima ljudi još u Hrvatskoj koji ne znaju da ima Hrvata u Bosni i Hercegovini. A za mister Pernara, ovo je za mister Pernara također, ovako, gdje su bili neki ovi feldmaršali, kad je 7000 ranjenika prebačeno preko Save u bolnice tamo u Slavonskom Brodu. Gdje su ti Hrvati danas? Totalna demografska katastrofa. Pola je nestalo, ali ako je politika određivanje prioriteta, šta je s Hrvatima iz Bosne i Hercegovine? Shakespeare ili kruh, dok plaćamo glavama, kao nekima, koji vode neke predstave vani, koji su zabranjeni u Poljskoj, ismijani u Austriji. Zna li iko točno ovdje koliko je branitelja HVO sebe oduzelo život? Gdje su bili te glave? Ti su ljudi ginuli da sačuvaju teritorijalni integritet Hrvatske države, a danas su predmeti smijavanja, crne propagande i neke glave tamo imaju pravo govoriti o Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Kako to? To je pitanje, zašto nema tih podataka? 96. godine predsjednik Tuđman, kad je govorio o obraćanju naciji, nije spomenuo ni HV ni HVO, samo hrvatske snage. A ti ljudi, neki tri puta ranjavani, su možda sebi oduzeli život radi javašluka u ovom Saboru i drugim mjestima. Odgovor na repliku. Poštovani kolega Glasnović, zapravo potpuno se vam slažem. Dakle, i ovo što ste rekli sada, ja sam upravo u jednoj svojoj raspravi u prethodnom mandatu rekao, dakle, istinski Hrvati jesu tri puta spasili Bosnu i Hercegovinu. Međutim, Hrvati i četvrti put danas spašavaju Bosnu i Hercegovinu na način da su hrvatski politički predstavnici u Bosni i Hercegovini danas lideri na euroatlantskom putu Bosne i Hercegovine, jer je zapravo to jedini okvir koji može Bosnu i Hercegovinu sačuvati cjelovitom i Bosnu i Hercegovinu sačuvati je državom funkcionalnom i prosperitetom u interesu njena tri konstitutivna naroda. Ja vam moram reći, dakle, da je uz veliko zalaganje hrvatskih političkih predstavnika u Bosni i Hercegovini na čelu sa članom predsjednika gospodinom Čovićem, uz veliku pomoć naših eurozastupnika gospodina Plenkovića, Stiera i ostalih, smo uspjeli predati kredibilnu aplikaciju za članstvo Bosne i Hercegovine u Europskoj uniji i zapravo brzo uključenje Bosne i Hercegovine u Europsku uniju, pa čak i bez nekih, da tako kažem, zahtjeva koji su bili postavljeni i prema Hrvatskoj i tako dalje, interes Bosne i Hercegovine i spas za Bosnu i Hercegovinu. Prema tome, Hrvati, evo i četvrti put danas spašavaju Bosnu i Hercegovinu, svjesni da su naši korijeni tamo najdublji, da je naš pečat na kulturu i obrazovanje i politiku Bosne i Hercegovine najdublji i naša privrženost Bosne i Hercegovine je najveća i mi smo odlučni ostati u Bosni i Hercegovini, mi to radimo, treba nam potpora Republike Hrvatske u koju ne sumnjamo. Gospodo draga, a što će dobiti BiH od Europske unije i NATO? Kao da već sada tamo ne vlada visoki predstavnik, kao da BiH i onako nije upravljana izvana, kao da tamo NATO trupe već nisu stacionirane. Što se tiče vaše posljednje poante, ovdje piše sljedeće. Briga o Hrvatima u BiH te skrb o hrvatskim manjinama u ostalim zemljama bit će strateška zadaća Vlade Republike Hrvatske. Dame i gospodo, zapitajte se, ako HDZ ne brine za Hrvate unutar Hrvatske,
ako se Hrvati autobusima na dnevnoj bazi iz Hrvatske iseljavaju. Ja znam da je nekima to smiješno, ali obiteljima koje ljudi, mladih koji odlaze iz naše zemlje, to nije nimalo smiješna tema. Znači, ako ne pomaže Hrvatima u Hrvatskoj, kako će to HDZ pomoći Hrvatima u BiH? Kako? Odgovor je jasan, odnosno nameće se sam po sebi. Nikako, dame i gospodo. I to je najveća sramota, što je stranka koja je po svojoj prirodi trebala biti državnotvorna, učinila sve da se suverenitet naše zemlje raspline, da nam dolaze direktive, poput na primjer direktive o GMO-u, jer što se događa, apropo vašeg suvereniteta i vašeg domoljublja, dame i gospodo, i vašeg suodlučivanja u EU. EU donese direktivu da se dozvoljava prodaja GMO hrane za ljudsku uporabu, odnosno konkretno dvije vrste GMO soje. I što Hrvatska po tom pitanju može učiniti? Ništa, zato jer su EU direktive obvezujuće. A s druge strane, unutar EU je glas Hrvatske vrijedi manje nego glas nas četvero iz Živog zida ovdje u Saboru. Znači, vas je tamo, to jest hrvatskih predstavnika u EU parlamentu, možda 1%, dame i gospodo. I molim vas, gospodine Petrov, da ne pokušavate mi suflirati, da šutim jer imam pravo na izlaganje na ovu temu, molim vas. Htio bih reći da europska budućnost, što znači za HDZ europska budućnost, za nas tu u Hrvatskoj? Da li to znači naš odlazak iz Hrvatske? Da li je za vas europska budućnost da mladi ljudi odlaze u Irsku i Njemačku? Je li to njihova europska budućnost, dame i gospodo? Ne, to nije europski san, to je noćna mora. A da ne govorim o tome kakvu monetarnu politiku nam Europska unija nameće. Vi ste jedva uspjeli doći do toga da revizija uđe u HNB. Međutim, ono ključno pitanje je pitanje monetarne politike, a to pitanje bježite od njega ko vrag od tamjana. A dok se to pitanje ne riješi, ništa se, dame i gospodo, neće riješiti. Netko će reći kakve veze ima vaša vanjska politika sa našom monetarnom politikom. Sve je to dio iste priče, sve je to priča MMF-a, sve je to priča Washingtona, Svjetske banke i Brisela. Jedino što smo od njih dobili, čvrste direktive, su sljedeće. Mora se raditi privatizacija i to smo vidjeli. Počelo je telefonskim putem, kako će se nastaviti, sam Vrijeme. Bog zna. Ispričavam se. Hvala. Ja se stvarno nisam imao namjeru uključivati, osim što sam vas upozorio. Znam da tema ponese, pa radi toga ste pomislili. Zanimljivo je, nema ni replika. Nastavljamo na sljedeći pojedinačno sudjelovanje u raspravi.